Poštovane dame i gospodo, u ime Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Rijeci te u ime Programskog i organizacijskog odbora EFRI Gospodarskog foruma, iznimno mi je zadovoljstvo pozdraviti uvažene sudionike i goste prvog po redu EFRI Gospodarskog foruma. Ovim putem pozdravljam potpredsjednika Vlade Republike Hrvatske i ministra mora, prometa i infrastrukture, gospodina Olega Butkovića. Guvernera Hrvatske narodne banke, izvanrednog profesora, doktora znanosti Borisa Vujčića. Zamjenika župana Primorsko-goranske županije, gospodina Petra Mamulu. Gradonačelnika grada Rijeke, gospodina Marka Filipovića. Rektoricu Sveučilišta u Rijeci, profesoricu, doktoricu znanosti Snježanu Prijić-Samardžija. Predsjednika EFRI Gospodarskog savjeta i predsjednika uprave Jadrolinije, gospodina Davida Soptu. Dekana profesora doktora znanosti Sašu Drezgića. Članove Gospodarskog savjeta, predstavnike udruge Prsten kao počasne goste, sve paneliste i moderatore panela, profesore, poslovne partnere, drage prijatelje i posebno sve studente koji za nas predstavljaju nepresušni izvor motivacije u našem kontinuiranom razvoju i napredovanju te traženju odgovora na sva aktualna ekonomska pitanja. Iznimno nam je zadovoljstvo okupiti ovoliki broj stručnjaka, lidera, vizionara iz različitih industrija koji će tijekom današnjeg dana imati priliku razmijeniti ideje, iskustva, znanja, raspravljati o najnovijim trendovima i izazovima poslovnog okruženja te zajednički promišljati o budućnosti hrvatskog gospodarstva. Obzirom na mnoge izazove s kojima se suočava ne samo nacionalno, već i globalno gospodarstvo, poput ekonomskih nestabilnosti i ubrzanih tehnoloških promjena, suradnja i dijalog postaju ključni elementi za postizanje uspjeha. Ekonomski fakultet u Rijeci teži biti aktivnim partnerom u razvoju lokalne i regionalne zajednice, nacionalnog gospodarstva, te doprinijeti stvaranju održivog društva i zato upravo zbog toga smatramo da je naša odgovornost i obveza pružiti platformu za razmjenu znanja, za razmjenu ideja i iskustava kako bismo bolje razumjeli poslovne prilike i zajedno radili na njihovom unapređenju. U cilju značajnijeg doprinosa, snažnijeg povezivanja naše institucije s gospodarstvom te uspostave snažnih partnerstava na obostrano zadovoljstvo i korist akademske, lokalne, regionalne i šire zajednice, jedan od prvih koraka ka tom ostvarenju bilo je osnivanje EFRI Gospodarskog savjeta. U savjetu su okupljeni istaknuti poduzetnici, gospodarstvenici i predstavnici javne vlasti kako bi zapravo zajednički mogli detektirati izazove s kojima se susreću u svakodnevnom poslovanju i pristupili zajedničkim snagama njihovom rješavanju. Upravo kroz rad EFRI Gospodarskog savjeta detektirali smo kako je na našem području nužno intenzivirati događanja i aktivnosti u okviru kojih je uspješno integrirana suradnja na relaciji akademske zajednice i gospodarskog sektora i stoga je upravo ovaj forum prilika za unapređenje poslovnih procesa i poticanje sudionika na zajedničko promišljanje o razvoju inovativnih strategija za unapređenje gospodarstva. Akademska, poslovna, lokalna i regionalna zajednica moraju djelovati u sinergiji kako bismo doprinijeli stvaranju održivog, inovativnog i prosperitetnog društva. Naime, svi smo svjedoci činjenice da živimo u vremenu brzih i vrlo složenih promjena koje utječu na sve naše aspekte života i rada. Globalizacija, digitalizacija, održivost, konkurentnost, inovativnost, socijalna pravednost,
samo su neke od tema koje zahtijevaju našu pažnju i puni angažman. Kako se zapravo prilagoditi tim promjenama koje stoje ispred nas i iskoristiti ih kao prilike za razvoj i napredak? Kako stvoriti sinergiju i partnerstvo između različitih dionika koji mogu doprinijeti rješavanju tih izazova? Kako osnažiti naše kapacitete i kompetencije za suočavanje s budućnošću? To su neka od pitanja na koja ćemo pokušati odgovoriti tijekom ovog foruma. Kroz današnji program naši uvaženi govornici informirat će nas naravno i raspravljati o perspektivi gospodarskog razvoja, prezentirati rezultate i planove strateških projekata, te analizirati politike koje su relevantne za gospodarski sektor. Strateški projekti su izuzetno važni za razvoj hrvatskog gospodarstva, za povećanje konkurentnosti, za stvaranje dodane vrijednosti i povećanje kvalitete života svih građana. O ulozi strateških projekata u razvoju gospodarstva Republike Hrvatske govorit će nam potpredsjednik Vlade, gospodin Oleg Butković. Uvijek inspirativno i interesantno izlaganje guvernera Hrvatske narodne banke, profesora Borisa Vujčića, bit će usmjereno na makroekonomske projekcije za sljedeću godinu, te će prezentiranje biti i u smjeru koja je u fokusu svih poslovnih subjekata, a to je monetarna politika i uvjeti financiranja gospodarstva. Nakon toga raspravljat ćemo u okviru 4 panela o aktualnim temama u hrvatskom gospodarstvu. Rasprava na temu primjerice poslovnog okruženja u Hrvatskoj identificirat će trenutno stanje i perspektivu poslovnog okruženja u našoj državi. Je li trenutni institucionalni okvir u Republici Hrvatskoj poticajan i atraktivan za domaće i za inozemne investitore? Kakva je situacija sa državama u okruženju? Raspravit će se o izazovima s kojima se susreću poduzetnici i tvrtke u Hrvatskoj, te će se identificirati mogući pravci za poboljšanje kao i ključni trendovi koji oblikuju poslovno okruženje u Republici Hrvatskoj. Nakon toga slijedi panel kako ESG strategija transformira poslovanje. ESG strategija se sve više prepoznaje kao ključni element dugoročne uspješnosti i održivosti poduzeća i organizacija. Ona se odražava u donošenju poslovnih odluka koje uzimaju u obzir ekonomsku, ekološku i društvenu vrijednost. Implementacija ESG strategije može donijeti brojne prednosti koje uključuju poboljšanje financijskih pokazatelja, smanjenje rizika, privlačenje investitora, poboljšanje reputacije, te ono što je ključno, doprinos održivom razvoju. Cilj panela strateški projekti, izazove i prilike je raspraviti o mogućnostima, perspektivama i izazovima strateških projekata, te identificirati najbolje prakse i inovativne pristupe prilikom osmišljavanja i implementacije istih iz perspektive privatnih i javnih poduzeća, kao i njihovog učinka na ekonomski prosperitet lokalne i šire zajednice. Kako umjetna inteligencija transformira tradicionalni način poslovanja, naziv je posljednjeg panela. Umjetna inteligencija nije nešto što nas očekuje u budućnosti. Ona je tu. Ona je prisutna među nama i sastavni je dio svih poslovnih procesa, htjeli mi to priznati ili ne. Naravno, sa sobom nosi brojne pozitivne efekte u smislu povećanja proizvodnosti, brzine odvijanja poslovnih procesa, tehnološkog napretka, inovacija i konkurentske prednosti. No, moramo se zapitati jesmo li mi u potpunosti spremni za njezinu implementaciju u punom smislu. Što je sa zakonodavnim okvirom? Što je s etikom u umjetnoj inteligenciji i njenom prihvaćanju u poslovnim procesima? U okviru ovog panela raspravljat će se o utjecaju i značaju umjetne inteligencije u poslovnim procesima, odnosno o načinu na koji umjetna inteligencija mijenja tradicionalne poslovne modele i otvara prostor za nove prilike. Panel će
identificirati ključne izazove s kojima se susreću tvrtke u implementaciji umjetne inteligencije, uključujući nedostatak vještina, integraciju s postojećim sustavima, upravljanje promjenama i prihvaćanje tehnologije od strane zaposlenika. Ovo je ukratko naš današnji program. Radujem se vrlo inspirativnim i očekujem vrlo inspirativne i konstruktivne rasprave i interakcije, te vas ovim putem sve pozivam na aktivno sudjelovanje u panelima i postavljanje pitanja putem QR koda, što će zapravo malo kasnije detaljnije objasniti naša današnja voditeljica Ana Marija. I na kraju, ovaj forum ne bi bilo moguće, naravno, organizirati bez podrške naših sponzora, kojima ovdje upućujem posebnu zahvalu. To su Hrvatska lutrija, BKS banka, FINA, Jadrolinija, ACI, RST Pelet, nadalje Primorsko-goranska županija, grad Rijeka, turistička zajednica Kvarnera i udruga Prsten, koja je i naš počasni gost foruma. Želim se naravno zahvaliti svima koji su sudjelovali i davali podršku tijekom organizacije ovog foruma, počevši naravno od dekana, koji svaki put kad bih uzgred rečeno došla na vrata njegovog kabineta, odmah bi viknuo s vrata: Vesna, sve prihvaćam. Saša, samo ne znam je li to bilo doista zato što si vjerovao da ćemo ovo organizirati ili si samo htio skratiti moja objašnjenja zašto je nešto dobro da napravimo. Zahvaljujem se naravno prodekanima, organizacijskom, programskom odboru, mojim dragim kolegicama iz Centra za karijere, Dijani, profesorici Ani Babić, koje su doista jako puno truda uložile u izradu vizuala i pripremu ovog foruma. I ovdje doista moram se posebno zahvaliti mojoj dragoj Vanji Rubeša, koja je zapravo cijelo vrijeme, još od proljeća, bila moja lijeva i desna ruka i jedna je od najzaslužnijih za realizaciju ovog današnjeg skupa. Naravno, tu su i naši vrijedni studenti, Gloria, Andrija, koji su jučer do 23 sata zajedno s nama pripremali ovu dvoranu za današnje događanje. Zatim je tu Eliza, Lea, Tesa. Zahvaljujem se naravno i našoj današnjoj voditeljici, profesorici Ani Mariji Sikirić-Simčić. Molim vas jedan pljesak za nju, ona će voditi cijeli program. Hvala. Također, zahvaljujem se svim govornicima, panelistima, moderatorima panela koji su uveličali ovaj forum svojim prisustvom i svojim doprinosom. I naravno, zahvaljujem se svima vama, dragi sudionici, što ste uspjeli odvojiti vrijeme i energiju da budete dio ovog današnjeg događanja. Hvala vam lijepa. Drage prijateljice i prijatelji, kolegice i kolege, studentice i studenti, drage poduzetnice i poduzetnici, naša Vesna je sve rekla, tako da i ovom prilikom prihvaćam sve. Ja bih se samo ukratko zahvalio. Najprije bih se zahvalio i predsjedniku našeg gospodarskog savjeta i Vesni, koja je zaista, evo vidjeli ste, napravila jedan ogroman posao. Zahvalio bih se i sebi, jer imam Vesnu, zbog toga što zaista ja nisam trebao, odnosno malo je toga što sam trebao napraviti, a to je kada imate tako sposobne suradnike na koje se možete osloniti. Prije godinu dana kada smo mi u okviru uprave razgovarali o tome što mi možemo napraviti u smislu i neke naše vizije i nekakvih naših konkretnih planova. Jedna od prvih vizija je bila da moramo djelovati na društvene procese. Zašto takva vizija? Svaka promjena dolazi iz nezadovoljstva. Mi kao upravo smo se osjetili nezadovoljni sa svojom ulogom u društvu. Smatrali smo da nismo dovoljno u društvu, da kritiziramo i kroz nekakve naše radove i kroz stručne publikacije stalno kritiziramo,
Ali to nije dovoljno. Dakle, ne možemo samo sjediti sa strane, promatrati i negodovati na probleme koje imamo i onda smo jednostavno shvatili, idemo mi aktivno sudjelovati u društvu. Jedini način kako mi možemo aktivno sudjelovati u društvu je način da napravimo ovakvu jednu platformu za komunikaciju i isto to, tako da ovu platformu iskoristimo na način da svi zajedno počnemo rješavati probleme koje se iskristaliziraju u našim diskusijama. To je važna poruka, dakle, za sve nas. Ne možemo mijenjati društvo ako se sami ne mijenjamo. I to je nešto što zaista svi mi iskreno vjerujemo. I isto tako zahvaljujemo se i vama svima koji ste došli tu, jer znači da i vi vjerujete u to. Vesna je se zahvalila, zaista vidite koliko smo podrške imali i zaista to izuzetno cijenimo. Ja bih se posebno zahvalio potpredsjedniku vlade, ministru Olegu Butkoviću i guverneru Borisu Vujčiću zbog toga što s obzirom na činjenicu koliko ste zauzeti i sa različitim problemima koje rješavate, uvijek ste dostupni. I mi smo zaista zahvalni na vašoj potpori. To nam puno znači zbog toga što ako nemamo taj kanal kojim komuniciramo naše poruke, onda ne možemo puno napraviti. I isto tako, zaista bi se izuzetno zahvalio također svim našim članovima Gospodarskog savjeta koji su podržali ovu našu inicijativu, zbog toga što isto tako smo svjesni, sve su to pojedinci koji nemaju vremena, koji su izuzetno zauzeti i opterećeni svojim specifičnim problemima i sama činjenica da ste izdvojili vrijeme za nas je i na neki način nama kompliment, ali isto tako nas i obvezuje da moramo puno toga napraviti i da svi mi zajedno iz ovakvih inicijativa vidimo društvenu korist. Ja bih sad, evo, završio. Dakle, želim vam zaista jedan ugodan dan, opušten. Mi se uvijek trudimo biti opušteni. Nadam se da će vam svima biti korisno i nemojte stati na ovome. Mi smo kao fakultet i kao sveučilište imamo ogromne kapacitete. Možemo pomoći i poduzetnicima i institucijama i to aktivno radimo. Isto tako mi trebamo i vašu pomoć. Želimo otvoriti fakultet i sveučilište da vi dođete k nama, da što više budete s nama. Zahvaljujem se još jednom svima i evo želim vam krasan dan ovdje u ovom prekrasnom hotelu. Hvala vam. Poštovani potpredsjedniče vlade Republike Hrvatske, ministre mora, prometa i infrastrukture, poštovani gradonačelniče, poštovani guverneru, cijenjeni predstavnici akademske zajednice, drage kolege. Velika mi je čast pozdraviti vas kao predsjednik Gospodarskog savjeta FRI, Ekonomskog fakulteta u Rijeci, te ispred Jadrolinije našeg najvećeg hrvatskog putničkog linijskog brodara. Naravno i svoje osobno ime. Prihvatio sam ovu dužnost jer dolazim iz jedne obitelji sveučilišnog profesora i znam od rane mladosti sam stalno slušao i kroz svoje studiranje kako poboljšati, kako stvoriti tu jednu pametnu vezu i suradnju između znanstvenog sektora i gospodarskog sektora. Sada kad sam na ovoj drugoj strani u gospodarskom sektoru, neke stvari su mi jasnije i znamo da se ova suradnja mora što prije puno jače intenzivirati na naravno obostrano zadovoljstvo. Zato evo, pokušat ću biti kratak. Gospodarski forum koji nas je danas okupio prvi je iskorak kojim akademski i gospodarski i javni sektor zajedničkim snagama želi poboljšati i dodatno razviti međunarodnu, odnosno međusobnu suradnju, različitu međusobnu suradnju na više aspekata. Znamo da akademska zajednica, pored promoviranja znanstvene izvrsnosti i prenošena znanja i vještina, također mora preuzeti važnu ulogu u poticanju suradnje sa nama, sa gospodarskim sektorom, a sve u cilju razvoja društva u cjelini. S druge strane, naša dužnost kao profesionalaca u svojim područjima je snažna podrška akademskoj zajednici bez koje bi dugoročni
održivi rast i razvoj bio teško izvediv. Upravo ovakav događaj treba biti poticaj za kreiranje novih zajedničkih projekata s krajnjim ciljem stvaranja dodatne vrijednosti u gospodarstvu. Tako i na primjeru naše Jadrolinije kao nacionalnog putničkog linijskog brodara, da bi mi zadržali lidersku poziciju na tržištu, nužno moramo nastaviti investiranje u razvoj i istraživanje, prvenstveno u nove ekološki prihvatljive tehnologije. Mi znamo da to nije lako, da to je veliki izazov. Na tom putu akademsku zajednicu vidimo kao strateškog partnera s kojom to možemo realizirati. Jedino tako možemo osigurati dugoročno održivi razvoj i održivo poslovanje naše tvrtke. Stoga hvala na pažnji i želim vam svima ugodan i prije svega produktivan dan. Hvala lijepo. Dobar dan svima, lijep pozdrav, poštovani i uvaženi potpredsjedniče Vlade Republike Hrvatske, poštovani zamjeniče župana, poštovani gradonačelniče, poštovani predsjedniče gospodarskog savjeta, uvaženi dekane, članovi gospodarskog savjeta i naravno poštovani i uvaženi sudionici i gosti ovog prvog EFRI gospodarskog foruma. Evo, iz moje perspektive, iz moje pozicije želim vas srdačno pozdraviti i čestitati, ako tako naravno smijem, jer je to i naša stvar, EFRI je naš fakultet, ali uistinu čestitati Ekonomskom fakultetu na organizaciji ovog EFRI, prvog EFRI gospodarskog foruma. Sigurna sam da je ovo samo prvi u nizu sjajnih foruma ili, kao što je to dekan rekao, sjajna platforma za nastavak diskusija, rasprava, razmjena ideja, ali i pozicioniranje našeg Ekonomskog fakulteta, sveučilišta, ali naravno naše regije, našeg grada na nacionalnoj i internacionalnoj sceni. Dopustite mi uistinu da iskažem svoje posebne čestitke predsjednici organizacijskog i programskog odbora, izvanrednoj profesorici doktorici znanosti Vesni Buterin. Uistinu sjajna organizacija, okupiti ovakav broj renomiranih dionika poslovnog svijeta i naprosto javnog života, javne uprave na jednom mjestu je uistinu važno, sjajno, ali sasvim sigurno i zahtjevno, tako da evo sve moje čestitke i zahvale idu u smjeru Ekonomskog fakulteta i onih koji su to učinili. Dekan je u nekoliko navrata zapravo iskazao kolika je potreba, ali naravno i drugi dionici suradnje i razmjene ideja između sveučilišta, odnosno akademske zajednice u cjelini, fakulteta i gospodarskog sektora. Još uvijek tu ima puno posla i on nikada neće biti završen. Ono što smo malo čas i komentirali, ovdje pripremajući se uspostaviti kontrolu nije cilj, zapravo svi na neki način moramo biti svjesni da je dinamika svakodnevna i da se mi svakodnevno moramo prilagođavati, tako da evo veselim se činjenici da ćemo to činiti i na EFRI gospodarskim forumima. Dopustite mi uistinu da kažem kolika je važnost ovakvih platformi, da i ja na neki način to naglasim. Danas, kada su informacije tako dostupne svima, stvara se iluzija stručnosti. Na neki način svi mislimo da smo stručni komentirati, imati stav i što bi naš stav bio bolji od stavova stručnjaka. To je nešto što neki nazivaju pomalo ironično i kulturom neznanja. Mi moramo osvješćivati važnost sadržaja autentične rasprave, autentičnog istraživanja i izlaženja sveučilišta izvan svojih zidova, transfera znanja, komunikacije, ali transfera znanja i inovativnih namjera, inovativnog, da tako kažemo, mentaliteta iz gospodarstva u akademsku zajednicu. To je zadatak ovog EFRI gospodarskog foruma, to je zadatak sveučilišta u Rijeci, to je zadatak naše akademske zajednice, ali i sveučilišta u Europi. Također, bilo je govora, živimo u izazovnim vremenima,
vremenima polikrize koja ima multiplicirajući efekt zato što se razne krize prilijevaju jedna u drugu. Imamo fenomen takozvane kaskade kriza koje onda naravno imaju svoje ekonomske učinke koji pogađaju običnog čovjeka, ali pogađaju i poslovni svijet. Izazovi tehnološke zelene tranzicije je također veliki izazov za sve vas, ali da ne ponavljam sve ono što je puno bolje i ljepše rekla stručnjakinja, a profesorica Buterin, ja ću ovdje završiti naglašavajući koliko smo svjesni važnosti teme, važnosti suradnje, ali prije svega važnosti vaše rasprave, jer uistinu treba imati, kažem, i sposobnosti i snage okupiti ovako renomirane govornike na ovako važne teme, evo, u Rijeci. Tako da, s moje strane, naravno, velika podrška. Sigurna sam da ne trebam zaželjeti uspješan rad, to se podrazumijeva sa ovako uglednim gostima i svako sjajnom organizacijom. Hvala vam lijepa i čestitke. Poštovani potpredsjednik,